Crni psi često su jedni od najpopularnijih i najtraženijih pasa na svijetu, zašto? Ako ste novi posjetitelji na kanalu i volite životinje, svakako vas pozivam da se pretplatite, a ako vam se video sviđa, podijelite ga i s drugima. Pogledajmo sada listu top 10 crnih pasmina pasa. Na 10. mjestu nalazi se Mudi pas. Mudi je poznati mađarski ovčarski pas. Iako o ovim psima nisam previše pričao u prethodnim videima, radi se o posebnim i rijetkim psima. Mudi psi su energični, pametni, oprezni, živahni i hrabri. Iako ovi psi mogu imati dlaku i drugih boja, nama je najzanimljivija upravo crna. Na 9. mjestu nalazi se hrvatski ovčar. Hrvatski ovčar je još jedan pas s naših krajeva. Radi se o drevnoj hrvatskoj pasmini pasa koja je, kao što im i samo ime kaže, služila za rad sa stadom. Hrvatski ovčari su druželjubivi, energični, pametni, okretni i oprezni. Ja sam također posjedovao hrvatskog ovčara imenom Bundek i obožavao sam tog psa. Na 8. mjestu crnih pasmina pasa nalazi se napoljski mastif. Napoljski mastif je još jedna drevna pasmina koja impresionira ljubitelje pasa svojim velikim i masivnim izgledom. Ovi psi su zaštitnički nastrojeni, dominantni, neustrašivi, tvrdoglavi i poslušni. Na 7. mjestu nalazi se Newfoundland. Newfoundland je pas koji dolazi s istoimenog kanadskog otoka. Radi se o velikim, crnim i prije svega bundastim dobricama. Newfoundland psi su prijateljski, pametni, smireni, nježni i odani. Tako je dobri obiteljski psi. Na 6. mjestu nalazi se crni njemački ovčar. Iako su njemački ovčari dugi niz godina jedni od najpopularnijih pasa na svijetu, crni njemački ovčar je zapravo rijedak pas. Ipak posjeduju odlične karakteristike njemačkih ovčara. Ovi psi su samouvjereni, inteligentni, poslušni, predani, oprezni, marljivi, hrabri i odani. Osim svih ovih karakteristika, oni posjeduju naravno lijepu crnu dlaku koja ih čini posebnima. Na 5. mjestu liste crnih pasmina pasa nalazi se škotski terijer. Škotski terijer je izuzetno prijateljski i također tvrdoglavi škotski psić. Ovi crni psići imaju puno posebnosti, a vlasnici ih obožavaju. Škotski terijeri su samouvjereni, razigrani, neovisni, oprezni, hrabri i brzi. Na 4. mjestu nalazi se crni ruski terijer. Crni ruski terijer je prekrasni pas, ali isto tako i pametni čuvar. Obožava svoju obitelj i uvijek želi biti u središtu svega. Crni ruski terijeri su samopouzdani, energični, stabilni, živahni, hrabri i čvrsti. Sada slijede top 3 crne pasmine pasa, pa krenimo! Na 3. mjestu nalazi se Cane Corso. Cane Corso je snažni i cijenjeni crni talijanski pas čuvar. Kada pričamo o psima čuvarima, tada se njih definitivno treba spomenuti. Cane Corso psi su zaštitnički nastrojeni, oprezni, stabilni, mirni i tihi. Osim toga, oni su pametni i privrženi svojoj obitelji. Na 2. mjestu liste nalazi se crni belgijski ovčar. Crni belgijski ovčar je prekrasni crni pas. Osim toga, oni su i odlični radni psi koji uvijek daju sve od sebe da udovolje vlasniku. Belgijski ovčari su zaštitnički nastrojeni, samopouzdani, prijateljski, pametni, oprezni, marljivi, predani i aktivni. Oni vole društvo i naravno aktivnost. Pogledajmo sada crne pse broj 1 u svijetu, spremni! I na 1. mjestu nalazi se crni Labrador Retriever. Crni Labrador Retriever je izuzetno dobar obiteljski pas koji voli pomagati ljudima i obitelji ih obožavaju. Radi se o najpopularnijim psima na svijetu. Labrador Retrieveri su druželjubivi, miroljubivi, privršeni, pametni i živahni. Iako su često poznati kao bijeli psi, oni mogu biti i prekrasni crni obiteljski kućni ljubimci, slažiš li se? Znaš li za još neku crnu pasminu pasa? Ako znaš za još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom ti pozivam da se pretplatiš na kanal, podijeliš video s prijateljima i prijateljicama te da lajkaš video. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najobojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima! Lijep pozdrav!